Krvavo i rušilačko kolo, koje su u Hrvatskoj zajedno igrali četnici i bivša Jugoarmija, zahvatilo je i dio Herceg Bosne. Svu njegovu okrutnost i žestinu doživjeli su Hrvati u općini Trebinje. Nakon poraza u Čepikućama 1. listopada prošle godine, horde srbo-crnogorskih rezervista svoj rušilački bijes iskaljuju nad kućama Hrvata u selu Ravno. Ravno je bilo pravo na udar i Ravno udariše na njega. Kao i kroz povijest, dijelilo je sudbinu sa hrvatskim udarnikom. Jugoofici su bili podli i opaki. Potpukovnik Juro Komšić. Da. Potpukovniče, recite nam, Ravno selo je ovdje, ispred nas. Tuku haubice, topove stvari, recite nam iz kojih se sve oruđa otvara vatre. Ovo sada što tuče selo Ravno je Valjerska artiljerijska jedinica. Već prekaljena artiljerijska jedinica koja dejstvuje na ovom području, a malo pre gađali, vi niste vidjeli, topova Toska jedinica. Mislim, po onome što se vidi, čini se da hrvatskih snaga nema ovdje. Znate što? Oni se kriju po podrumima, po izbama, dolaze noću, tako da nas iznenađuju. Međutim, mi ćemo preduzeti dalje mere da ovo selo držimo pod kontrolom i pod vatrom. Recite nam, šta poslije ovoga slijedi? Poslije ovoga slijedi sigurno akcija čišćenja i vjerujem da će naše jedinice posjesti i ovo selo. 5. i 6. listopada ovo selo nastanjeno Hrvatima postaje doista Ravno, a sličnu sudbinu doživljavaju i Hrvati u ostalim selima Trebinjske općine. Zločinačkom najezdom većina hrvatskog življa spašava glavu bijegom, a mnogi od onih kojima to nije uspjelo zvjerski su ubijeni. Ovdje se dogodio i prvi masovni zločin nad civilima u bivšoj Bosni i Hercegovini. Stradali su naši ljudi na Kijevu dolu. Na najbrutalniji način su pobijeni i dok taj zločin se ne ispita, odnosno tadašnje vlasti Bosne i Hercegovine su nešto ispitivale i dok se ti materijali ne izađu na čistac i dok se na to pitanje ne da odgovor, mislim da je bespredmetno razgovarati o svim drugim zločinima. Jasno, o zločinima treba pričati, ali dobro bi bilo da se oni odmotavaju onim redom i da se sude onim redom kako su se i događali. On je bila za vrijeme, skoro za vrijeme i četnika. Sama sam ja radila. Jesu vam radili štetnici? Su ni radili. Bajuneta vođek, a oni kundak u jednoga vođeka u jedan vodik. A ja... Eto kako je bilo. Niko žive i oni sa mnom da me kolju. Tragedija, masakri, paljenja i sravnjivanje Ravnog dogodilo se, napomenimo još jednom, 2. listopada 1991. Samo 12 dana nakon što su horde srpsko-crnogorskih dobrovoljaca, čitaj četnika, u odorama JNA ušle u Bosnu i Hercegovinu. A Ravno je u Bosni i Hercegovini. Republički vrh nikada se, mislimo na predsjedništvo tadašnje Bosne i Hercegovine, nije međutim očitovao oko Ravnog. Tek 2 tjedna nakon vlada je dala neko šturo priopćenje. Hrvati Ravnog, dakle jedan narod Bosne i Hercegovine je stradao, a to kao da se za službenu vlast ni dogodilo nije. Tek ravno pola godine kasnije, kada se zapucalo u predsjedništvu u Sarajevu, označen je taj datum u službenih vlasti kao početak agresije na Bosnu i Hercegovinu. Herceg Bosna međutim proglasila je 18. rujan, dan kada su srpsko-crnogorske horde ušle u Bosnu i Hercegovinu kao početak agresije na tu republiku. I tko onda cijepa Bosnu i Hercegovinu, odnosno cijepljuje Ravno od Bosne i Hercegovine, prosudite sami, a mi se vratimo činjenicama. Jure Burić, danas dubrovačko-neretvanski župan, rodom je iz Ravnog. Zatičemo ga nedavno pred rodnom, nekada najljepšom kućom Ravnog, danas ruševinom kao što su i ostale. Ovo je moja rodna kuća. I za mene je itekako važno da je to prva kuća koja je upaljena u Bosni i Hercegovini. To je bilo na samom početku Domovinskog rata, dakle 2. listopada 1991. godine. Nije to važno samo za mene. To bi trebalo biti važno za cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer je to datum kad je počela agresija i na Bosnu i Hercegovinu.
Žao mi je da to mnogi nisu znali ili nisu htjeli priznati. No činjenica je jedna, da su ovo vjekovni hrvatski prostori, evo zaleđe Dubrovačko-neretvanske županije i da se ovi hrvatski kraj naslanja na Dubrovnik. Ne zato da bi Dubrovniku bilo teže, nego da bi Dubrovniku bilo sigurnije. I koliko na ovim prostorima bude dobro, toliko će Dubrovniku biti sigurno. Pa normalno je za očekivati da oni koji negiraju Hrvate i hrvatstvo u Bosni i Hercegovini, da negiraju da je rat i obrana Bosne i Hercegovine počela ovdje u Ravnu. Muslimansko vodstvo je imalo u to vrijeme na čelu sa Alijom Izetbegovićem onu svoju čuvenu izjavu da to nije njihov rat i tako se ponašaju sve do danas. Hrvati su odgovorili na jedino mogući način, organizirali obranu, obranili se, očuvali ovo, oslobodili ove prostore koje su bili izgubili i sad je za očekivati da će proces uspostave izgradnje ići svojim putem. Koliko samo simbolike u ovom srušenom mostu ovdje u polju preko rijeke Trebišnjice. Srušili su ga Srbi, zapravo četnici, kada su hrvatske snage oslobađale svoje Ravno, a oni naravno bježali preko Trebišnjice prema Trebinju. Danas, kao što vidite, ovaj most je srušen, a bio je dugo vremena i crta razgraničenja između srpskih i hrvatskih snaga. Nakon Dejtona, ovdje upravo oko ovog mosta, negdje oko ove okuke, nalazi se granica između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, što su Srbi onda srušili, na određen način simbolizira i rušenje Bosne i Hercegovine, bar onakve kakva je bila prije rata.